Di ste mi strelci moji, ovdje imate lunarnu eklipsu koja je ovdje topina, računajući da je u tom četvrtom sektoru. I ovo počinje 17.9. Energija će trajati doslovno pola godine, tako da dugačak period svakakih promjena. I ovo je sastavak poznaki mjesec, možeš kasnije nakon ovoga pogledati svoje ostale astrologske aspekte ako za sebe želiš povući šta više informacija od ove lunarne eklipse. Neću više niti malo dužit, ajmo se ubaciti u to. Strelci moji, kao što sam rekao, lunarna eklipsa je ovdje u četvrtom sektoru i ovo se tiče doma, kućanstva, obitelji općenito, također i privatnosti, tvoje sigurnosti u životu. Lunarna eklipsa dosta često donosi promjene i završetke, jel? I ovo je vezano direktno za tvoj privatan život. A isto tako i za tvoja duboka emocionalna iskustva koja će te potaknuti da se oslobodiš onih starih paterna po kojima si funkcionirala ili funkcionirala do sad i da pronađeš novi osjećaj sigurnosti. Možda ćeš osjetiti potrebu da se uskladiš sa svojim emocionalnim potrebama i pronađeš dublji osjećaj stabilnosti unutar sebe. Ovdje je to vrijeme kad bi mogla ili mogla razmisliti o tome kako tvoje emocionalno zdravlje utječe na tvoj svakodnevni život i na tvoje obiteljske odnose. Ili kako tvoj svakodnevni život i obiteljski odnosi utječu na tvoje emocionalno zdravlje, može ići jednim ili drugim smjerom. Znači, ovo je definitivno nešto što ćeš ovdje introspektirat, doći do nekakvog zaključka i onda na račun toga napraviti nekakvu inicijativu, neke promjene. Ova eklipsa i može donijeti neku promjenu u dinamici obiteljskih odnosa. Možda će se suočiti sa pitanjima iz prošlosti koja će se sada ponovno pojaviti, zahtijevajući recimo tvoju pažnju. Ovo je prilika da riješi stare konflikte, ali i da se emocionalno oslobodiš od obiteljskih očekivanja ili obrazaca koji su te ograničavali do sad. Moguće je da eklipsa ovdje donosi promjene u vezi tvog životnog prostora ako razmišljaš o preseljenju ili renovaciji ili nekoj promjeni vezano za tvoj dom. Moglo bi dobro vrijeme da se tako nešto realizira. Ovaj tranzit te može potaknuti da razmisliš o tome di se osjećaš najsigurnije i kako možeš poboljšati svoje životne uvjete. Lunarna eklipsa često donosi stara emocionalna pitanja na površinu, pogotovo ona koja su zakopana u podsvijesti. Ovo je to vrijeme za suočavanje se sa emocionalnim teretom iz tvoje prošlosti i njegovo otpuštanje da bi mogla ili mogla napredovat s većom lakoćom. Eklipsa ovdje može itekako izličiti čovjeka ako se suočavaš sa onim što si dugo potiskava ili potiskavala. Izličite od nekih tereta, emocionalnih, obiteljskih tereta, možda nešto stvarno iz tvoje prošlosti. Ako primjećuješ u svom životu da stalno ponavljaš nekakve stare paterne, stare obrasce u svojim obiteljskim odnosima, jel možda ne da ih ti ponavljaš, nego da se stalno ponavljaju od strane njih i nekako to utječe na tebe, ova eklipsa donosi tu priliku da se takvi obrasci, takvi paterni napokon razbiju. Da li je to da ćeš ih ti razbiti na silu ili će se to desiti nekako spontano? Ova lunarna eklipsa definitivno donosi takvu promjenu. Možda ćeš osjetiti poziv unutar sebe da promijeniš način na koji gradiš svoju emocionalnu sigurnost i kako se nosi sa obiteljskim stvarima. E sad, kad lunarna eklipsa uđe u jedan sektor, automatski otvara i onaj suprotan tome, što znači ovdje ti je 10. sektor aktiviran. Ovo je karijera, status, društvena odgovornost, također i javni imidž. Moguće je da ćeš osjetiti potrebu za promjenom u svojoj karijeri. Ova eklipsa će ti donijeti završetke vezano za tvoj trenutan posao ili te potaknuti da razmisliš o novim profesionalnim smjerovima. Ovo je to vrijeme kad bi mogla ili mogla razmisliti šta te stvarno ispunjava na poslu i kako možeš uskladiti svoju karijeru sa osobnim ciljevima.
da li je to u nečem trenutnom već ili nešto novo što želi započet? Ovaj tranzit i donosi promjene u načinu na koji te drugi doživljavaju, na koji te vide. Možda će ovdje biti neka prilagodba vezana za tvoj imidž ili tvoju reputaciju, pogotovo vezano za profesiju, tvoj posao. Ili ti bolje rečeno ova te eklipsa potiče na to da razmisliš o tome kako želiš biti gledana osoba od strane drugih ljudi, ali i također koji su točno tvoji dugoročni ciljevi u društvenom smislu. Naravno, računajući da je ovdje 4. i 10. sektor aktivan, ovo će te potakti na to da pronađeš ravnotežu između tvog javnog, profesionalnog i privatnog života i tvojih odgovornosti. Možda ćeš biti suočen ili suočena sa nekakvim izazovima koji te tiraju da preispitaš koliko vremena posvećuješ poslu, također i obitelji i svom unutarnjem miru. Ovo je ta prilika da postaviš nove granice i nove prioritete. Da li je to možda da te obitelj previše ograničaje od posla, jel pa poslu ne možeš dati dovoljno, ajmo reći, pažnje? Opet, ovaj obrazac se ovdje razbija. Dok u drugu ruku, ako recimo baš zbog posla do sad nije bilo dovoljno vremena za obitelj, opet obrazac se razbija. Ako nije bilo dovoljno vremena za tvoj mir, obrazac se razbija. Možda će ovdje biti potrebe za tim da se uključiš u neke projekte koji imaju širi društveni značaj ili koji utječu na vašu zajednicu. Ova eklipsa može itekako potakniti da razmisliš o svojoj ulozi u društvu i kako možeš to prinijeti većem dobru kroz svoj rad i javni angažman. Ovaj tranzit ti donosi priliku da preispitaš svoje dugoročne ciljeve i svoje profesionalne ambicije. Možda će shvatiti da su se tvoji prioriteti promijenili i da želiš krenuti palo drugačijim putem da bi moga ili mogla postići svoje životne ciljeve. Ova eklipsa će ti donijeti tu jasnoću vezano za to, jel šta želiš postići na profesionalnom planu i kako želiš da te drugi doživljavaju. Strijelci moji, ova eklipsa donosi masivne promjene vezano za tvoj dom, za tvoju obitelj i za tvoje emocionalno stanje. Iskoristite ovaj period za suočavanje se sa prošlim emocionalnim teretom, isto tako i za izgradnju čvršćih temelja svoje osobne sigurnosti. Također, budite otvoreni za promjene u karijeri i društvenom statusu, jer te ovaj tranzit potiče da pronađeš ravnotežu između privatnih i profesionalnih odgovornosti. Otvori se za nove prilike u oba područja tvog života i budite spremni na transformaciju. Strijelci moji, lunarna eklipsa je ovdje masivna. Komotno pogledaj svoj znak po znaku je mjesec. Ako za sebe želiš povući šta više informacija o tvoje lunarne eklipse, znak i poznak su ovdje najbitniji. Strijelci moji, vidimo se ubrzo i uživaj!